Ako se uključimo i naslonimo na ovu Božju riječ danas i na ono što danas crkva slavi, da bismo mogli reći sljedeće. U našem narodu nije ništa tako spominjano i ne spominje se ni jedna riječ, može biti tako učestalo, kao što se spominju neke riječi. To se može lako uvjeriti svaki čovjek, dovoljno je otvoriti radio ili bilo šta ili novine, a to je riječ pljačka, dakle pustošenje, i riječ bogatstvo, bogaćenje. Današnja nam Božja riječ, Sveti Pavao nam posebno objašnjava što je pravo bogatstvo i što je bogaćenje. A današnji blaženi Alojzije Stepinac nam govori posebno što je osiromašenje čovjeka, što je opustošenje čovjeka. To je jako važno znati, budući da ovaj svijet je malo pomjerio svoje težište sa pravog temelja i vrijednosti na krive. Pa je vrijednost ono što nije, ono što je, po tome se gazi. Pa o čemu se radi? Danas nam kaže Sveti Pavao, kaže, danas nam doziva u pamet, tako on i kaže, da dozove u pamet, da je jedino bogatstvo, jedina vrijednost, evanđelje koje nam je navješteno, koje smo primili, u kojem stojimo, po kojem se spasavamo, po kojem živimo. Vrlo jednostavno, jedino bogatstvo koje čovjek ima je Božja ljubav, istina Božje ljubavi koja nam je navještena, objavljena, koju smo primili po evanđelju. Po njoj se spašavamo, po njoj dolazimo do sreće. Bog nas voli. To je najveće i jedino blago koje mi imamo i za koje se možemo uhvatiti. Znači, neusporedivo najvažnije je saznanje i neusporedivo najvažnija činjenica. Primili smo evanđelje i držati se evanđelja. Primiti i držati se evanđelja. Osim ako uzalud povjerovaste, kako kaže Pavao. Jer obličje ovoga svijeta prolazi. Sve što se čini blago i bogatstvo, to zapravo nije. Zašto? Svi naši dosezi, naše karijere, slave, novac, moć, zdravlje, sve će oplijeniti smrt u jednom potezu. Bez svega ostajemo. Bez čega ne možemo ostati? Bez Boga i bez duše. Kad nam dođe čas smrti, sve će nam uzeti. Da je sav svijet naš. Da nas sav svijet slavi. Smrt sve uzima u jednom hipu. Što nam ne može uzeti? Smrt od svega što imam preživljava samo moja duša. Duša ide na sud Božji, a onda dalje. Ako Bog bude moj izbor dok sam na zemlji, dobit ću i proslavljeno tijelo. Svaki od nas. Stoga je Bog i duša jedino bogatstvo koje mi imamo. Govorili smo mi i prije, ne bi se tako reklo prema ponašanju svijeta u kojem živim. Govorili smo davno kako je Don Bosco znao govoriti pojedincima, onome čovjeku koji je ga skočio, vozio, pa kad ga je pitao za koliko vremena posveti svome konju koji su tako lijepi, govorio je kako ima lijepe konje kočijašu koji ga je vozio. On je rekao, dragi Don Bosco, dragi svećeniče, ja svaki dan 2-3 sata te konje uređujem. A on ga je pitao, koliko moliš? Sjetiš li se Boga? Rađe bi bio tvoj konj nego tvoja duša. Što bismo mi sve danas rađe bili, i kuća i auto i ne znam što, nego duša pojedinih ljudi. Jer blago se zapostavilo, a onome što je propadljivo i smrdljivo i smeće, posvećuje se sav život. Onda se to odražava naravno na obitelji, ta izokrenuta ljestvica, pa posvećujemo pažnju onome što nije vrijedno, a onome što je nevrijedno to zapostavljamo i onda se to reflektira na naše živote. Dakle, evanđelje, istina i činjenica Božje ljubavi, Boga koji nam se objavio, koji je umro na križu za nas, pokazao nam da nas voli i pokazao nam koliko nas voli, to je sve naše blago. I kako kaže Isus, to je mreža ljubavi njegove, evanđelje po kojem se spašavamo, kojem živimo,
I to je jedino važno, biti u toj mreži i što više osoba, ljudi, dovesti u tu mrežu ljubavi Božije. Oduševiti ljude za Boga, jer to znači njihovo konačno, definitivno i vječno spasenje i vječnu sreću, koju ništa ne može pomutiti. I ostvarivati to na Kristov način, odsad ćete loviti ljude. Ljubavlju Bog lovi ljude. I mi smo pozvani loviti ljubavlju. Kristovom ljubavlju. On je na križu, žrtvom i ljubavlju lovio ljude. Navještajem istine, vršeći volju Božju. Dakle, ovo je jedino bogatstvo. Bog i duša. Što je onda pljačka? Što je onda pljačka stoljeća? Što je onda krađa? Kidanje tih mreža. Uništavanje evanđelja u ljudskim srcima i u ljudskim sredinama. To je jedina pljačka. Nema druge pljačke. Ma kakva pljačka 90-ih godina? Sva pljačka koja se odnosi na materijalno je pljačka smeća prolaznoga. Uza sve poštovanje što je nama neke najnužnije stvari potrebne za život. Ali nemojmo se zanositi. Opljačkao me je onaj koji mi je uzeo Boga iz srca. Uništio me je onaj koji mi je uzeo Boga iz srca. Koji mi je dušu osudio na propast. To je jedina pljačka. To nam kaže i o tome nam govori i današnji blaženik. Sveti veliki Alojzije Stepinac. 15.8.1940. na Veliku Gospu on propovijeda o zlu, o tsunamiju krađe i pljačke. O tsunamiju koji oduzima Boga ljudima i ljude Bogu, koji krade i Bogu i čovjeku. Čovjeku dušu i Boga, a Bogu čovjeka, koji mu je najveća vrijednost i radi čega je Bog sve stvorio. On kaže ovo. Jasno je, nakon što je jasno izložio drevna i nepromjenjiva načela katoličke crkve, koja se ne mogu složiti s bezboštvom, on ide na komunistički režim. Ponajprije zato što komunizam drži svojom zadaćom uništenje vjere, uništenje Boga u čovjeku. I kaže Sveti Stepinac ovo. Danas smo svjedoci nečega daleko gorega, kad se poput gladnih skakavaca s istoka, kad su napali našu domovinu, oni koji bi htjeli nešto više, to jest iščupati Boga iz srca i duše i tako ga učiniti najvećim siromahom na zemlji. Jer sigurno je to, gdje nema više Boga u duši, nema smisla ni domovina, ni život na zemlji. Ne treba mi domovina bez Boga. Bog je moja domovina. Što će ti domovina i koja je to domovina bez Boga? To je pakao, on kaže dalje, nema smisla ni domovina ni život na zemlji kad je život bez Boga gotov pakao. Obitelj bez Boga je pakao, domovina bez Boga je pakao. Samo na početku se to ne mora vidjeti ili jedno vrijeme. Kao i svaki grijeh. On je na početku nosi mamac slasti i užitka osim grijeha zavisti. Svaki je sladak na početku. Poslije dolazi otrov i nevolja i propast. Zato on kaže, jer sigurno je gdje nema više Boga u duši, nema smisla, ni domovina, ni život na zemlji, kad je život bez Boga gotov, zagarantiran pakao. Vi ste svi svjedoci, kaže on, kako udaraju na crkvu Božju i groze se, što prikriveno, što otvoreno, upravo oni koji bi načelima što ih zastupaju, bilo načinom rada i života, stvaraju na sve strane razdor i mržnju. Nama je predragi tog časa kad je uništio taj tsunami bezboštva, komunistička, uništila je laž koja je sve do danas prisutna u ljudima. Laž. Zašto? Jer je to vražji izum koji počiva na najvećoj laži da Boga nema. I da je čovjek stvorio Boga, a ne Bog čovjeka. Iz te sotonske laži dolazi sve drugo. I taj mehanizam sposoban je proizvoditi samo nered i prokletstvo. I to je sve do danas. Nedavno sad je bila u našoj domovini žena doktorica koja je govorila o spolnom odgoju. Vidjeli ste, na Fakultetu političkih znanosti diže se dekan Fakulteta političkih znanosti da intervenira na njezinu riječ. Ona je rekla mladim studentima koji su 20-ih godina da su indoktrinirani komunizmom.
A on, misleći da je pametan, ustaje i kaže kako će biti ta djeca indoktrinirani komunizmom kad nisu ni živjeli, nisu se ni rodili u vrijeme komunizma. Crkva kaže indoktriniranje. Evo, upravo je on dokazao da su djeca i od 10 godina indoktrinirana komunizmom, koja su rođena 2000. godine, jer ih je odgajao neko ko je zaražen tim duhom zla, duhom bezbožstva. On je primjerak toga. Nema veće kuge i strašnijeg zla od bezbožstva, od ostraniti čovjeku Boga. Uzeo si mu budućnost, presretnu budućnost. Roditelji koji zapuštaju, nije važno da li im se djeca mole Bogu, da li su s Bogom. Ako ti dijete ne izabere Boga, osuđeno je na propast. Apsolutno jednakost, svatko. Dobar je čovjek. Šta to znači? Koji će mene dobar čovjek spasiti? Samo Bog. Samo Bog ima rješenje za smrt. Za ono što donosi ova dolina suza. Samo Bog koji nam na križu pokazuje da nas voli i koliko nas voli. I zato ovaj sveti čovjek tako energično ustaje protiv toga zla i protiv tog sustava. I kao da govori za naše vrijeme. Kako dakle ne bi oni kojima je ovo 40. godine propovijedano na Veliku Gospu, kako dakle ne bi oni kojima je povjereno vodstvo Crkve Božje osjećali teškoće svoje dužnosti? Da svijet hoće da se oni prilagode njegovim načelima, njegovim idejama koje ne poznaju Božjih zakona i Božje pravde u društvenom životu. Uvijek su htjeli da se oni kojima je povjereno vodstvo Crkve prilagode svijetu. Evo, on ovo govori 40. Ako je pak katkada jezikom neki ispovijedaju, djelima je niječu. Smijemo li pak mi da pristanemo na taj zahtjev za volju lažnoga mira, za sklad u narodu? Da li smijemo popustiti tim nadiranjima zla da se učini po bezbožnom sustavu? Kaže on, tko god hoće da bude prijatelj svijetu, postaje neprijatelj Bogu. Kad pak valja birati između Boga i svijeta, onda za nas ne može biti krzmanja, niti nas može obuzeti strah u obrani Božjih prava. Ma ne imponira, ne zadivljuje nas nikakva fizička sila, ni materijalna sredstva, ni broj njihovih pristaša, jer mi vrlo dobro znamo, kaže Stepinac, da je svako tijelo, svaki čovjek, kao trava koja danas jest, a sutra se u peć baca. Stoga je, dakle, to zlo, ta pljačka početa tada u ovome narodu posebno. Ima i drugih stvari u ovome svijetu koje uništavaju sjeme Božje riječi koje Bog baca. Jedno sjeme padne pa ga uguše zemaljske aspiracije, ambicije, afirmacije, pa ne donese roda, materializam. Ali neko sjeme padne i dođe ptica paklena i zgrabi ga i odnosi. To je ono sjeme kojem je tako učupano, koje je najstrašnije uništilo Boga u srcima ljudi, ovo strašno zlo komunizma i oni instrumenti diktatorski i tako dalje koji su to donijeli, posredili ovome narodu, sa teškim posljedicama još i danas. I zaključit ću, na to zlo, to je istinska pljačka u ovome narodu koja se dogodila, koja se događa i sve do danas, u svakom smislu. U svakom smislu. Vrijeme u kojem živimo, kad se događa pljačka? Sada ovih dana, kad se udara protiv Boga i protiv Crkve. To je istinska pljačka koja ide da Boga što više i Crkvu udalji iz ljudskih srdaca. To je istinska pljačka. Ali dakle, taj nesretni komunizam je toliko narodu donio do danas laž, koja je nepomirljivost u narodu, prokletstvo razdora o kojem govori i blaženi Alojzije Stepinac, potpunu ekonomsku i političku neperspektivu. Jer komunizam sigurno ne producira ono što je nama bilo nasušno potrebno nakon toga zla. Ne producira poštene i čestite ljude koji će voditi narod i sposobne ljude. On je producirao lopove koji će se snalaziti krasti i nesposobne ljude da vode narod. I naravno da se to pokazalo. Potreba od pretvorbe i svega, nema nigdje blagoslova. I velim ovu političku podijeljenost, tešku razdor, polarizaciju naroda za Boga i one koje je protiv. Dakle, ništa dobro. I zaključit ću ono što Isus kaže svetoj Faustini Kovalskoj 16.12.1936. godine. Kaže sveta Faustina, današnji dan prikazala sam za Rusiju.
Ona se bez prestanka molila za Rusiju i za Španjolsku. Jer je taj tumor bezbožnog komunizma bio zahvatio te zemlje. Znamo Rusiju. Kada? 17. Kaže ona, današnji dan prikazala sam za Rusiju. Ona moli znači 1936. Sve moje patnje i žrtve prikazala sam za tu jadnu zemlju koja je bila pionir komunizma. Nakon svete pričesti, reče mi Isus. Nakon svete pričesti, progovorio je Bog. Dalje ne mogu podnositi tu zemlju. Ne vezuj mi ruke, moja kćer. Nemoj moliti. Za zlo bezboštva strašnoga koje je zašlo. To je Božji stav o komunizmu. Znamo 17. Gospa moli da se prikaže Rusiju da se spasi tamo gdje je leglo toga zla početno. Shvatila sam, kaže, da bi bez molitve Bogu odanih duša bio već uništen cijeli taj narod. Bog je govori o zlu. Ne da u smislu da ih prepusti, da ne moli, nego pokazuje. Vežeš mi ruke svojom ljubavlju i molitvom. Dalje, kaže, ne mogu podnositi tu zemlju. Ne vezuj mi ruke, moja kćer. I ona kaže, o kako trpim zbog naroda ruskog koji je protjerao Boga iz svojih granica. Jao, jao onima koji su instrumenti vražijeg sotonskog zla u ovome narodu. Ovaj narod časti gospodine. To je ta podijeljenost, prokletstvo podijeljenosti i zla. Kaže na drugom mjestu Isus svetoj Faustini. Čula sam riječi. Da ti nisi svezala moje ruke, poslao bih mnoge kazne na zemlju. Moja kćer, tvoj pogled ublažuje moju srdžbu, premda tvoje usne šute, ti me zoveš tako snažno da cijelo je nebo dirnuto. Ne mogu se izmaknuti tvojim molbama. Evo ko donosi opstanak svijeta i blagoslov svijeta. Slagao se neko s tim ili ne. Sasvim je nevažno da li se šarlatani ovoga svijeta slažu sa ovim što govorim. Ovo nije moje, ovo je evanđelje Isusa Krista. Ja nemam svojih riječi, ni papa, ni biskup, ni svećenik, ni niko je vjernik koji ima soli u glavi svjetla. To su riječi i dionice koje ih postavlja Isus Krist, svemogući Bog, pravi Bog i pravi čovjek. Leglo svakoga zla je odbacivanje Boga. I svaka pljačka je vađenje Boga iz ljudskoga srca, tada postaješ jadnik. Ma čega se bojimo? Sve ćemo pogubiti, i zdravlje, i posao, i karijeru, proći obličje ovoga svijeta. Ali ako je Bog s tobom, sve je s tobom, sve ti je blago u srcu. Ako ti je duša u Bogu, sve ti je blago pri tebi. Sve je tvoje. Sav je svijet tvoj. Sav je svemir tvoj. Ako je Bog tvoj. Evo, predragi, zato uza sve što se teško živi, ne bojimo se. Ne bojimo se ovih vjetropira koji danas jesu, sutra nisu i koje ja običajam reći, koje je povijest isplavila da imaju palicu u svojim rukama. Bojimo se samo Boga. Bojimo se samo da ne bismo živjeli protiv evanđelja i tako da izgubimo svoga Boga. I ničega se više ne bojimo. I nastojimo tako živjeti, moliti da se Bog vrati i moliti da se Bog vrati i pokoru činiti da se Bog vrati u srce ljudi. To je jedino blago i jedino bogatstvo. Drugoga nema, velim, bez obzira, svjedočimo to, ne bojimo se. Ne bojimo se, velim, ovih šarlatana ovoga svijeta koji to napadaju. Ko su oni? Ko sam ja? Ko smo mi? Samo je Bog sve. Samo je Bog sve, a mi govorimo Božje. Pa evo, neka nam gospodin dadne milost da živimo kao djeca Božja, radosna i sretna, čvrsto ukorijenjena u svome Bogu. Ako tako živimo, ako primamo evanđelje, živimo po evanđelju, onda će tako i biti. Amen.